Zdravo svima i dobrodošli ponovo na naš kanal. U današnjem videu ćemo da snimamo šta smo to kupili iz Dema. Ali online. Evo vidite ljudi, to je DM paket, mi se piše tu DM. I gledajte ljudi, samo vi koliko je ovo. Ovo je sigurno ima negdje oko 30 kila. Uglavnom ja sam pokrivala da je nož, uglavnom da ga ovo sjećam ovdje. Evo ljudi, ja ne znam da li ovo snijem da pokrivam veliko, pošto, inače ne znam koliko je. Jaj, brate, pokazati. Ljudi, ovo je su mystery box, ovdje ima 2 miliona slojeva, vidite kao ovih nekih čuda i papira. Idemo sada ovo lijepo da se unboxamo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O, pun je 100. Znači, idemo od prvog proizvoda. Ovdje smo uglavnom kao dobili, nema pojma, nije nešto za četice. Evo vidite, malu pastu zaljepljenu, evo ovdje. Dobro, to je prvo. Znači, idemo na sljedeće. Ovdje imamo jednu stabilu. Ovo što sam izvadili. Šta je ovo? Ajde vidimo šta je ovo. Sam sekundu. Ovo su, aj. Evo idemo na sljedeće, ovdje imamo ove kestice za kompost, ako želite bacate voće pa ovdje samo jedno sve ostavite. Ajmo dalje. Ja ću ovdje pokazati, imamo bio mlijeko, vidite? Da. Onda imamo... Evo zatim ovdje imamo jedno bio brašno, a ljudi ovo me je najdraže, nešto čuće. Da. Au. Znači ovo je... Pa imamo ovdje jedne rukavice koje mi prepuštaju i ovdje. Zatim ovdje imamo još jedno. Ja su izbacali nožem ljudi. Nožina. Evo ovdje imamo zatim jednu vegetu. To je bio vegeta. Suncokret. I ovo su koje mislim kocke za supu. Vidite. Zatim imamo kokosovo mlijeko. U konzervi. Uglavnom ovo su sve zdrave namirnice, ali ima i nešto za kuću. Imamo i evo spužve za kuću. To nismo mi kupili. Trebamo da se zna. Evo zatim ovdje imamo mljeveni lan. I još jedna brašna. Imamo ovdje kaladu. Šta imamo još? Imamo ovu jednu baleo kupku, vidite kako je slatka. Idemo da ispopravimo kako mirše. I ona je nova kolekcija, da znate. Zašto su sve od tipsa, da se nekako. Nikako da vam mirše. Evo, stvoriš. Imamo zatim ovdje kao baby ulje. Vidite, tako. Onda imamo... Da vidimo šta je ovdje, ne možemo nije vidjeti. Ovdje imamo jednu zdravu čokoladu. Jednu čokoladicu zdravu. I ovdje imamo karivu, nešto kao bijelton. Znamo sve je bio. Imamo ovdje ubrus. Violeta. Ma nije samo ubrus. Imamo još... Imamo još sedmo. Zatim imamo... Da vidimo šta je. Dok ona to otvore, ja ću vam pokazati malo ovdje kese. Imamo ovo kao rižu, znate ne kao rižni hljeb, valjda tako. Znate ne kao... Ovdje imamo vitamin D. Sjetimo, ovdje imamo jedan šećer, vidite onaj zamjenski kao u prošlom videu. Ne dam se sada da opakujem. Onda imamo jedan ovdje sirup od Purme. Vidite. Zatim imamo ovdje jedan lemon od druge. To je tu. Čekaj da izvam. Nije plaster. Nemam vlagi, šta je ovo? Ovo flasteri, ovi znate kao vodotvorni. Imamo ovdje i eko drip kremu.
I onda imamo ove dvije špric. I to bi bilo to za ovaj video. Sad ćemo da pokažemo koliko imamo bio stvari. I evo koliko je sve koštalo. I tu je sve, nadam se da možete da vidite. Ljudi, ovo je nešto najbolje. I to bi bilo to za ovaj video, nadam se da vam se svidio. Ako niste pogledali prošli video, obavezno ga pogledajte i to je to, čao!